Prijedlog zakona o muzejskoj djelatnosti usklađen je sa Zakonom o kulturnoj baštini Tuzlanskog kantona i sa odredbama multilateralnih međunarodnih ugovora kojima je pristupila Bosna i Hercegovina, kazala je Jasmina Lugavić, predsjednica Zakonodavno-pravne komisije Skupštine Tuzlanskog kantona. Koji su značaj za zaštitu pokretne i nematerijalne baštine kao i za obavljanje muzejske djelatnosti. Zakon o muzejskoj djelatnosti prošao redovnu proceduru. Prvo smo razmatrali ga u formi nacrta, zatim danas smo ga razmatrali u formi prijedloga. Svi zainteresovani su učestvovali i mislim da imamo kvalitetan prijedlog zakona. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o proširenom obimu prava iz oblasti zdravstvene zaštite branilaca i članova njihovih porodica jednoglasno je podržan. Pomenutom odlukom se omogućava refundacija financijskih sredstava za nabavku ortopedskih pomagala koja se ne mogu nabaviti u Bosni i Hercegovini. Ova izmjena je veoma važna, na primjer, za slijepe osobe koja njihova pomagala se ne mogu naći u Bosni i Hercegovini, nego se nabavljaju u Srbiji i drugih zemalja u okruženju. Na ovaj način će biti refundirana sredstva od strane ministarstva. Također, još jedna veoma važna izmjena odnosi se da ratni vojni invalidi, lica sa paraplegijom, imaju pravo jedan put godišnje u toku kalendarske godine na banjsko-klimatsko liječenje najduže do 21 dan, bez obzira na medicinske indikacije, ili pravo na hiperbaričnu komoru u trajanju najduže do 20 dana uz medicinske indikacije. Članovi komisije će resornom ministarstvu dostaviti zakon o državnoj službi kako bi uradili prečišćeni tekst zakona i vratili komisiji na razmatranje i upućivanje u skupštinsku proceduru.